Kada govorimo općenito o uzrocima otežanog disanja, pa tako i o uzrocima otežanog disanja kod osoba sa multiplom sklerozom, onda moramo reći da su osobe sa multiplom sklerozom jednake kao i sve druge osobe, kao svi drugi ljudi, i imaju različite druge bolesti koje mogu utjecati na naš respiratorni kapacitet, na naše disanje. Znači, glavni uzroci zbog kojih bilo tko, pa i osoba sa multiplom sklerozom, ima dispneju, otežano disanje, osjećaj gušenja, su različite plućne bolesti, kao što je kronična opstruktivna bolest pluća, kao što je upala pluća, kao što je plućni izljev, kao što je pneumotoraks, kao što je embolija pluća, kao što su tumori pluća, različite alergije ili trovanja. Sve to može oštetiti naša pluća, umanjiti površinu pluća preko koje se vrši izmjena plinova, kisika, ugljičnog dioksida između čovjeka i okoline. I ukoliko taj naš dišni sustav biva oštećen zbog bilo koje od ovih navedenih bolesti, onda je rezultat toga moguća dispneja. Osim bolesti pluća, dispneju mogu uzrokovati bolesti srca, kako akutne, na primjer akutni infarkt miokarda ili ruptura papilarnog mišića. Isto tako, različiti uzroci dekompenzacije srca mogu biti uzrok dispneje, uzrok nedostatka zraka, uzrok oslabljenog i otežanog disanja. I zato je dobro kada imate nekoga ko vam se žali na dispneju, da teško diše, da se brzo umara, dobro je zamoliti tu osobu da pogleda svoje potkoljenice i ukoliko su te potkoljenice zadebljane, ukoliko možete prst gurnuti u potkoljenicu i onda na potkoljenici sa prednje strane ostane jedno udubljenje, to je znak da kod te osobe postoji veći ili manji edem, koji može biti između ostalog uzrokovan i slabošću srca, pa ako srce nema dovoljnu snagu da protjera tu krv kroz pluća i obogati je kisikom, rezultat toga može biti također dispneja. Neke bolesti kao što su anemija također mogu biti uzrok dispneja. Da ne govorimo o lošoj tjelesnoj kondiciji, pa kad se samo malo pokrenemo, već nam ostajemo bez zraka. Debljina može biti također uzrok dispneje i došli smo na kraju krajeva do neuroloških oboljenja. Multipla skleroza je jedno kronično neurološko oboljenje, ali postoje i druga oboljenja, neurološka, koja mogu za posljedicu imati otežano disanje. Dakle, ekstrapiramidne bolesti, osobito Parkinsonova bolest, je jedna od takvih oboljenja gdje ljudi imaju dispneju, odnosno mogu imati dispneju. Poliradikuloneuritis je jedna upalna bolest koja zahvaća periferne živce, između ostalog i periferne živce za naš grudni koš, za naše interkostalne mišiće, ali isto tako i za naše abdominalne mišiće koje sudjeluju u disanju i ne smijemo zaboraviti dijafragmu koja polazi iz vratnog dijela kralježnice iz segmenata 3., 4., 5., osobito 4. segmenta leđne moždine i inervira dijafragmu sa lijeve i sa desne strane. Pa ako imamo oštećenje leđne moždine u području 3., 4., 5. segmenta medule spinalis naše kralježnične moždine, tada može tom demilinizacijskom promjenom koja je prisutna u tom segmentu kod osobe sa multiplom, može rezultirati oštećenjem aksona iz koje se formira nervus phrenicus koji inervira dijafragmu. Ako imamo takvo stanje, tada kod tih pacijenata sa multiplom sklerozom će posljedica biti oslabljena aktivnost ili odsustvo
Dakle, imat ćemo jednu paralizu dijafragme koja neće sudjelovati u pokretanju dijafragme, a time i u ekspanziji pluća, osobito donjih bazalnih dijelova, zbog čega će se površina preko koje se izmjenjuje kisik i ugljični dioksid u našim plućima će se smanjiti. Zato kod neuroloških oboljenja, pa i kod multiple skleroze, je moguće da zbog oštećenja određenih nervnih struktura dođe posljedično do denervacije, do gubitka kontrole ili odsustva voljne aktivnosti koju mi možemo barem djelomice pojačati ili oslabiti. I ako su ti živci oštećeni, tada će i mišići respiratorni koji sudjeluju u pokretanju naših pluća biti manjkavi ili isključeni. Rezultat toga će biti osjećaj nedostatka zraka, gušenja, dispneja. Kod pacijenata sa multiplom sklerozom, dakle, glavni razlog slabosti respiratorne muskulature, bilo da je ona grudna, torakalna, bilo da je dijafragma, bilo da je abdominalna, u svakom slučaju zbog oštećenja neurona dolazi do smanjenog angažmana tih mišića i kada takove mišiće pokušamo ponovno izgraditi, ponovno ojačati, zbog oštećenja živaca to ponekad zapravo nije moguće. Mi možemo djelovati samo na one strukture koje su sačuvane, a ne one koje su izgubile funkciju. Jednim dijelom, kroz vježbe, će se jedan dio naše respiratorne muskulature kroz vježbe i ojačati, jer će zdravi preostali aksoni preuzeti funkciju onih koji su oštećeni i na taj ćemo način mi disati ipak nešto lakše. Nažalost, ako su oštećenja teška, ako su živci koji inerviraju respiratornu muskulaturu većim dijelom oštećeni, tada ćemo mi imati jedno nezadovoljavajuće stanje i nećemo moći pronaći respiratorni trening, vježbe, kojim bismo mogli tako veliki gubitak nadoknaditi. Ako govorimo o liječenju dispneje, mi smo malo prije rekli koji su sve mogući uzroci, pa onda bi trebalo krenuti prema tome da se krene prema uzrocima, dakle prema liječenju tih plućnih bolesti, prema liječenju kardioloških oboljenja, prema liječenju anemije, ali i prema liječenju neuroloških bolesti, kako je ekstrapiramidnih, tako multiple skleroze, poliradikuloneuritisa, što onda u konačnici kroz mjesece i mjesece uz jedan kontinuirani uporni rad rezultira poboljšanjem. Ako govorimo o samim vježbama disanja, sve ovisi koje vam vježbe fizioterapeut preporuči i provodi. Naime, neki pacijenti su u stanju da budu u tim vježbama aktivniji, da rade zahtjevnije vježbe, a nekome su i blagi respiratorni treninzi zahtjevni. Jedan od načina gdje možemo vježbati, jačati našu dijafragmu, možemo je vježbati na više načina i u više položaja. To možete raditi ležeći na leđima, možete raditi ležeći na prsima, potrbuške, možemo to raditi sjedeći, možemo to raditi stojeći. Dakle, mi možemo na nekoliko načina vježbati našu dijafragmu. Ako bi to bilo u ležećem položaju na leđima, tada skvrčimo koljena, jedna se ruka postavi na trbuh, druga šaka se postavi na grudni koš i diše se na nos. Praktično počnete sa najlakšim vježbanjem, a to je da zamolite osobu da polako maksimalno udahne na nos. To traje oko 3 do 4 sekunde. Nakon što udahne, zadrži zrak oko 3 do 4 sekunde i nakon toga lagano izdahne kroz nos. A kada izdahne, zadrži to stanje bez disanja opet oko 3 do 4 sekunde i sve se ponovi iz početka. Znači, imamo udah, zadržimo zrak oko 4 sekunde, imamo izdah,
kroz nos i nakon toga ne dišemo 3 do 4 sekunde. Ova se vježba može ponoviti 1 put, 2 put, 3 put, 6 puta za redom. Nakon toga napravimo odmor. Istu tu vježbu možemo napraviti ako ležimo na prsima, sjedeći ili stojeći. Ukoliko želimo malo pojačati više našu dijafragmu, tada prilikom izdisaja, izdisaj može biti kroz usta sa zatvorenim usnicama, prilikom čega zapravo zrak spontano polako izlazi van i taj izdisaj traje 3 do 4 sekunde. To je znači situacija gdje mi udahnemo na nos, zadržimo zrak 3 do 4 sekunde i nakon toga izdahnemo na način da su nam usne zatvorene, tek su malo otvorene da zrak može izaći van. To je otprilike ovo. Možete osobi reći da dok izdiše, da kaže hm, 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 ako je na nos, ili da sikće, pa to je zvuči ovako. Znači, više je načina kako ćemo to napraviti. Osim navedenog, vježbe za jačanje respiratorne muskulature možemo raditi klečeći, da osoba biva oslonjena na svoje podlaktice, na krevetu ili na podlozi. Koljena se nalaze, drugi oslonac su nam naša koljena i podkoljenice. I tada iz tog položaja mi se, dok smo na podlakticama i koljenima, spuštamo guzom prema petama, idemo prema natrag i u tom trenutku izdišemo. Kada se dižemo iz tog položaja, onda u tom trenutku udahnemo. Zadržimo zrak 3 do 4 sekunde i dok se spuštamo opet prema natrag, polako izdišemo. Znači, imamo udah, zadržimo 3-4 sekunde i spuštamo se sa našom zdjelicom prema petama, izdišemo. To izgleda ovako. I kada se zdjelicom dotakne naša peta, ciklus je završen. Dišemo 3-4 sekunde i sve ponavljamo. Ovo je naravno izvedivo za osobe koje se mogu u taj položaj dovesti. Ako imamo ljude sa problemima reumatskim, u kukovima, u koljenima, u rukama, onda takva pozicija neće biti moguća, pa treba prihvatiti i vježbati u onoj poziciji u kojoj je to moguće. Ako pak imamo situaciju da nam u plućima ima dosta šlajna, dosta one mukoze, tada se to može stimulirati na način da se koristi takozvani OPEP aparatić, koji zapravo kada u njega pušemo, to izaziva jedne vibracije i potiče trganje, lakše iskašljavanje te mukoze, te sluzi iz naših donjih dišnih puteva, čime se povećava i oslobađa veća površina naših pluća za disanje. Da li trebamo prekinuti vježbe disanja? Ponekad da. Dakle, postoje, osim indikacija, postoje i kontraindikacije. Dakle, ako netko ima povišenu tjelesnu temperaturu, to nekako može odgovarati da ta osoba ima i upalu pluća. Pa u toj situaciji bi trebalo usput liječiti i provjeriti da li imamo i upalu pluća i to onda treba sanirati. Što je s ljudima koji imaju kratki dah? Ljudi koji imaju kratki dah i žale se još i na bol u prsima, moguće je da imaju ili plućnu emboliju ili nekako koronarno zbivanje, zbog čega takva osoba treba posjetiti liječnika, kardiologa ili pulmologa. Isto je ako imate nepravilno ubrzano lupanje srca. Rekao sam već, ako imamo oteklinu na potkoljenicama, ako imamo vrtoglavice, osjećaj jakog umora, tada su to zapravo stanja kada ne bismo trebali vježbati, nego bismo trebali potražiti pomoć liječnika. I sada imamo još jedno stanje koje je također bitno, a to je
ono što možemo mi sami učiniti za sve nas da svoja pluća održimo zdravim. Kako ćemo ih održati zdravim ili funkcionalnim? Pa na način da stvorimo uvjete, a uvjeti su da ne pušimo, da prestanemo pušiti ako smo pušači. S druge strane, da izbjegavamo i prostore u kojima nema dovoljno kisika, u kojima se puši. Dakle, takve sredine za ljude sa bolestima pluća nisu baš nešto što bismo preporučili. Treba uzimati hranu bogatu antioksidansima. Takve hrane imate koliko želite. Ja bih vam rekao ukratko, sve što ima boju dobro je pojesti. Znači, to je i mrkva, i paprika, i maline, i kupine, borovnica, dakle sve što je obojano od voća i povrća, artičoka, sve što ima puno antioksidansa koji zapravo reduciraju aktivnost slobodnih radikala i na taj način oštećenja pa i pojavu malignih oboljenja, na taj način prevenirate pojavu tih oštećenja svih naših stanica pa i naših pluća, a onda i kvalitetnije disanje. Sve intervencije kojima možemo spriječiti oštećenja pluća, a to su vam najobičnija cijepljenja protiv gripe koje provodimo već godinama, cijepljenja protiv pneumokoka koje može napraviti veoma ozbiljna oštećenja naših pluća, pa do današnjih dana kad govorimo o cijepljenju protiv COVID-a. Ako je moguće, treba poboljšati kvalitetu zraka u prostoru gdje se nalazimo, koristeći prilikom toga, ja bih rekao, prirodnu ventilaciju, napraviti promaju, ali isto tako koristeći klima uređaje sa različitim filterima za pročišćavanje zraka od prašine.